Moždani udar vodeći je uzrok invaliditeta u svijetu i drugi vodeći uzrok smrti. Statistika i projekcije ukazuju da bi ove godine udar moglo doživjeti 14,5 miliona ljudi, a da bi 5,5 miliona osoba moglo umrijeti, navode iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Podaci nisu beznačajni ni na svjetskom nivou, ani na našim prostorima. Nažalost, broj oboljelih od moždanog udara poprimio je obrise epidemije, naglašava načelnik neurološkog odjeljenja u Zavodu dr. Miroslav Zotović. Možemo reći da je kod nas od 2 do 3 osobe na 1000 stanovnika godišnje obole od moždanog udara. Inače je to u svijetu od 1 do 2 osobe. Zato je bitno da na vrijeme naglasimo i da stalno imamo u vidu da se moždani udar može spriječiti. Koliko su minute važne, najbolje znaju oni koji su preživjeli moždani udar. Jedan od njih je i 71-godišnji Rajko Popović iz Aleksandrovca. Prije 30 dana po noći sam osjetio, na brzinu sam otišao u hitnu laktaša, prevezli me na gore Paprikovac. Rano sam stigao na vrijeme, dobro se osjećam, ovdje sam došao već 6. dan. Ima li kakvih posljedice da osjetite? Pa ne, imam još, nisam baš ko sam bio, ali sve u svemu dobro je došlo jer sam došao na vrijeme. Svaka četvrta osoba je u riziku od moždanog udara. Zabrinjavajući je i podatak da se nerijetko dešava i osobama koje pripadaju mlađoj populaciji. Naravno da su stariji dobna skupina koja su najugroženija. Međutim, mi kod nas imamo nažalost trend pojave oboljenja kod sve mlađih osoba, što je naravno veći problem jer će trajno ostati onesposobljeni. Moždani udar jedno je od najčešćih oboljenja na prostoru Republike Srpske, na što su i ratna dešavanja u znatnoj mjeri uticala. Zbog toga ljekari savjetuju da se redovno odlazi na preventivne preglede. Kako ne biste bili dio statistike, dodaju da je važno voditi računa i o kretanju, kao i o održavanju idealne tjelesne težine.